da su svi ovako bili kao vi, u svakom naselju, svakoj mjesnoj zajednici, svakom dijelu Banja Luke ili Republike Srpske, ljudi ne bi ginuli i ne bi odavde odlazili. Ovo je vaša lekcija koju ste naučili. Idemo dalje da se okupljamo, da se borimo za prava, pa to je cilj demokratije. Svaki put gdje se jedan dio stanovništva u ovako velikom broju okupi, bude istrajan, ima jasan cilj, taj problem se riješi. Ja vam zvanično kažem, vi ste danas riješili svoj problem i svaka vam čast. I danas vam zvanično kažem da imamo 1500 mještana koji su ovo potpisali i veliko bravo za vaš entuzijazam, veliko bravo. Čim riješimo ovaj problem, ja sam zato da u ime Dragočaja, Ramića i ovdje okoline zadamo sebi novi cilj. Šta nam je novi zadatak? Problem kanalizacije, problem što nema nijednog dječjeg igrališta, nijednog uređenog mjesta ovdje za djecu. Idemo dalje, ali može ljudi? Čovjek je čovjek, život je život, a za nas je Republika Srpska trajna komponenta u kojoj prije svega ja kao mlada osoba hoću da živim, neću da odem i ostaćem u ovoj zemlji i u Dragočaju i u Rivanićima i u čitavoj Banja Luci, ljudi. Ostaćemo ovdje.